finalizirali smo sve sa Addisom, on je naš novi igrač. To je jedan napadač koji smo dugo vremena pratili. Ukazala nam se prilika da ga dovedemo, da zaoštrimo konkurenciju u našoj momčadi i mislimo da će on dokazati da smo povukli pravi potez. Uvjeren sam da će se svidjeti riječkoj publici jedan takav igrač koji ne štedi ni sebe ni protivnike i koji uvijek ide do maksimuma svojih mogućnosti. Ja. Poznajem neki igrača od prije toga što smo igrali prijateljske utakmice dok sam igrao u Cirihu i jednostavno našli smo zajednički jezik, a sve dalje vidjet ćemo kako bude išlo. Vrlo sam radosan što sam došao u ovom klubu, veliko ime, Rijeka, i nadam se da ćemo svi zajedno sa mnom ostvariti dobre rezultate i zacrtane ciljeve.